Tvrđava Klis je svakako jedna od najistaknutijih utvrda na hrvatskom tlu. Podignuta na gotovo nepristupačnoj strmoj hridi, na prijevoju između planinskih masiva Kozjaka i Mosora, u splitskom zaleđu, nedaleko antičkog grada Salone. Kleisa ili Klis je bila rimska utvrda i predstraža Salone protiv navala iz unutrašnjosti. Avari i Slaveni su na prevaru zauzeli rimsku utvrdu Klis 614. godine, što je ujedno i prvo spominjanje Kliške tvrđave. Dva stoljeća kasnije, Klis je kao vladarski posjed jedno od središta Hrvatske države. Smještena na samom vrhu nepristupačne klisure, tvrđava Klis i uski kliški prolaz bio je jedini put iz unutrašnjosti prema moru. Gospodar Klisa držao i ključeve tog prolaza, pa se pretpostavlja da naziv Klis potječe od latinske riječi clavis, što znači ključ. Srednjovjekovna opra Kula, nekad najvažnije obrambeno uporište zapadnog dijela tvrđave, prvi put se spominje 1335. godine pod nazivom Oprak. U doba Turaka nazivana je Pašina Kula, a sredinom 17. stoljeća Mlečani joj daju fortifikacijski naziv Toreta. U unutrašnjost tvrđave pristupa se kroz prvi ili glavni ulaz. Napravili su ga Austrijanci 20. godina 19. stoljeća nakon što su uklonjena srednjovjekovna gradska vrata, koja su s obližnjim utvrđenjima već dijelom bila porušena tijekom letačke opsade 1648. godine. Ulazno utvrđenje ili položaj Avazzato izrađen je u svrhu zaštite prvog i drugog ulaza, koji su zbog svog položaja predstavljali slabu točku obrane tvrđave. Mlečani su ga do sredine 18. stoljeća nekoliko puta obnavljali. Na središnjem dijelu tvrđave nalazi se drugi ulaz, također obnovljen u 19. stoljeću nakon što je porušen u doba mletačke opsade. Tu je i mjesto gdje se nekad nalazila topnička vojarna, a danas je ostalo sačuvano samo prizemlje. Na povišenom dijelu hridi uzdignut je najznačajniji dio utvrde. Popločano stubište vodi do trećeg ulaza, napravljenog kao prolaz kroz stražaru. Na zid ulaza naslonjena je bočna kula nepravilnog pravokutnog oblika, a izgrađen je i mali obrambeni predprostor, na čijim su zidovima uski prorezi puškarnica. Sredinom 18. stoljeća tu je smješteno i spremište oružja, a na stjenovitoj uzvisini nalazi se Providurov stan, takozvana kneževa kuća, podignuta sredinom 17. stoljeća, na temeljima najstarijih zgrada iz razdoblja hrvatskih vladara, a zatim kliških knezova. Kako je Klis često bio izložen dugotrajnim neprijateljskim, osobito turskim opsadama, najviše se oskudijevalo vodom. U tvrđavi nisu postojali prirodni izvori, niti mogućnosti izrade bunara, te je jedino rješenje bilo izgraditi cisterne za vodu na mjestima gdje su u slučaju opsade bile najpotrebnije. Kada krajem 11. stoljeća odumire Hrvatska narodna dinastija, Klis dolazi pod vlast hrvatsko-ugarskih kraljeva. Početkom 13. stoljeća Tatari bezuspješno opsjedaju tvrđavu, misleći da se u njoj nalazi Bela IV. Krajem 13. stoljeća zavladala je tada najmoćnija hrvatska velikaška obitelj Šubić. Najburnije povijesno razdoblje Klisa je početkom 16. stoljeća, u vrijeme najvećeg turskog prodora u hrvatske krajeve. Mada kliški uskoci odoljevaju brojnim turskim napadima, primorani su predati tvrđavu. Tijekom Kandijskog rata 1648. godine, Mlečani su osvojili Klis. Krajem 18. stoljeća Klis dolazi pod austrijsku upravu, a zatim ga nakratko preuzimaju Francuzi. Tijekom Drugog svjetskog rata, Kliška tvrđava posljednji put služi u vojne svrhe. Crkva Svetog Vida ističe se kao najljepši objekt Kliške tvrđave. Sačuvana skoro u cijelosti, ova nekadašnja turska džamija, podignuta na mjestu ranije katoličke crkve, jedan je od rijetkih primjera islamske arhitekture nastao na tlu Dalmacije. U 16. stoljeću služila je turskoj vojsci za obavljanje vjerskih obreda, a nakon mletačke opsade džamija je pretvorena u Crkvu Svetog Vida. Mlečani su srušili minaret i na njegovom mjestu podigli kvartir za časnike koji je tu početkom 19. stoljeća uklonjen. Obzirom na svoj strateški značaj i ulogu koju je imala u hrvatskoj povijesti, tvrđava Klis je zasigurno bila jedna od najvažnijih tvrđava na tlu Hrvatske.
U crkvi Svetog Vida na Klisu pronađen je fragment natpisa Soltane Grede, gdje se spominje ime kraljice Domaslave, za koju se smatra da je vladala u prvoj polovici 10. stoljeća. To je do danas najstarije spominjanje imena neke hrvatske kraljice.